Gospodine predsjedniče Republike Hrvatske i vrhovni zapovjedniče oružanih snaga, molim dopuštenje za početak svečanosti davanja prisege. Imate dopuštenje. Na zapovjed. Gospodine zapovjedniče bojne za temeljnu vojnu obuku, nastavite zapovjedanje postrojem. Na zapovjed! Za donošenje državne zastave! Pozdrav! Na ne! Stop! Ne osobi, ne pojedincu, ne vladi, ne politici, nego onome što predstavlja temelje i vezivno tkivo ove države, ako hoćete ovog naroda, ove nacije. To je uglavnom nepromjenjivo i to je stalno. Prisegnuli ste ozbiljnim riječima, to nije mala stvar. Mnogi od vas će, takva je praksa, to slutim, tako pokazuje iskustvo, prihvatiti vojnički poziv. To je poziv, to nije obična profesija. Mnogi ljudi se u svojim profesijama vide u totalitetu, ispunjuju ih, vojnički poziv je nešto još više od toga. Ulazite u Hrvatsku vojsku, mnogi od vas, u trenutku kada se svijet komeša i kada prestaje biti onakav kakvi smo ga možda uzimali zdravo za gotovo u zadnjih 30 godina. U tom velikom svijetu, u toj velikoj pomutnji, buri, mi smo mala država, mali narod, mala nacija, na jednom lijepom, ali ranjivom mjestu u Europi. Država koje nitko ništa u zadnjih 30 godina nije dao. Ponekad ni lijepu riječ. To naravno nije razlog za frustraciju, jer mi je nemamo. Sve što imamo, sve što imate, to je izboreno. Pošteno, bez grešaka, na ponos svih nas. Nitko Hrvatskoj ništa nije dao. Tražili smo, ali nisu dali. Morali smo uzeti sami. Takvu vojsku i takvu državu vi predstavljate i na njezinim tradicijama, na njezinom iskustvu nastavljate tamo gdje su drugi stali. Hrvatsku pušku na hrvatskom ramenu, kao što su nekad govorili hrvatski politički prvaci, Stjepan Radić, prije sviju, hrvatsku pušku na hrvatskom ramenu doslovno nosite. Doslovno, hrvatsku. Hrvatsku lisnicu, novčanik, takuin, kako ko kaže, ćemo izboriti, to je malo duži i teži postupak, ali neovisnost i snaga svake zemlje se, pored naravno vojske, pored naravno privrženosti istim idealima, nekim temeljnim vrijednostima, ogledaju u tome koliko je financijski neovisna i samostalna. Kao i svaka obitelj, kao i svaki grad. Za svoju lisnicu, za svoje novce, za svoje mjesto u ovom velikom, vrlo često lijepom, ali i nesugodnom svijetu moramo se boriti. Vjerujem, uz minimalne ili nikakve ljudske žrtve. A to je stvar pameti. Da se ne guramo tamo da nam nije mjesto, da učimo iz zabluda, propusta i avantura svojih ne tako davnih predaka, da smo svjesni da pripadamo zapadnom civilizacijskom i političkom krugu, jer to jesmo, ali da isto tako ne stvaramo neprijatelje i ne jurimo na prvi mig bilo koga tamo gdje se može izgubiti glava. Oprezno, ako treba i lukavo, i u vlastitom interesu, u interesu hrvatske domovine. I to je motiv, light motiv i poruka koju imam za vas. Naša zadaća, nas koji vodimo zemlju, političara ako to hoćete tako, je da s hrvatskom vojskom raspolažemo i upravljamo kao najdragocjenijim resursom. A to znači da je stalno u pogonu, ali da je se nikada pretjerano ne opterećuje, ne izlaže nepotrebnim rizicima.